I veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Evo ga jedan video iz Sarajeva. Ovdje smo išli u muzej u Sarajevu. Pa evo, pokušat ću da vam prenesem moj doživljaj odavde. Pa nadam se da će vam se video svidjeti. Ovaj muzej je generalno baziran na sukobima u Jugoslaviji i ratu u Bosni i Hercegovini, pa možete ovdje da pogledate u ovom videu kako su se ljudi snalazili, kako su ljudi živjeli tijekom rata, tijekom sukoba. Pa ja se nadam da će vam se svidjeti ovaj video. Ovo je meni bio prvi put da sam išao na ovakva mjesta, na ovakav muzej. Inače volim da obilazim neke, kako se to kaže, poznate neka mjesta, poznate neke destinacije i muzeje i tako sve volim da gledam. I ovo mi je bilo baš jedno novo iskustvo i bilo je baš prelijepo ovdje i da se čovjek da može da vidi kako ljudi preživljavaju tijekom sukoba, tijekom rata, ipak je ovo ratno stanje tu bilo. I stvarno zapita se čovjek, nekako nije lako kad vidiš da ljudi ovako se snalaze i da ovako donose vodu, hranu. Nekako baš bude nekako teško i da se sve to, kako se zove, nekako bude baš teško ljudima da se postaviš u taj položaj. Eto, pošto i meni se isto desilo jučer jedan mali nesreća, jedna mala, tako da imao sam saobraćajnu nesreću jučer ovdje u Mostaru. Danas smo trebali da idemo u Dubrovnik, ali eto, nije bilo suđeno, pa ćemo možda otići sutra ili prekosutra. Ali hvala Bogu ništa nije se desilo meni loše. Jedino što je auto slupano, tako da, ali hvala Bogu nikome nije bilo ništa. Ja sam dobro, sad trenutno imam malo bol u ramenu i tako, ali proći će to, ja se nadam. I svakodnevno je granatiranje bilo da smo imali slučajeva da nam čovjek kopa raku i u istu raku bude saranjen jer je granata pala i ubila ga. Last week, the warring factions involved reached a peace agreement as a result of our efforts in Dayton, Ohio, and the support of our European and Russian. Because the light is so strong. What? Nisam htio ovo da stavim, pošto ovdje je bilo baš dosta slika krvi, tako nekih malo slika koje nisu baš, evo kao što možete da vidite ove slike koje su malo uznemiravajuće, tako da kroz šta su ljudi sve prolazili i koje su posljedice toga i tako da. Tako da to je sve za ovaj video. Vidimo se u nekom narednom videu, nekom ljepšem videu.